mi svi pripremamo i ozbiljno radimo na, i na rebalansu proračuna i na proračunu za 2025. godinu, gdje ćemo povući ozbiljne poteze. Ja sad mogu govoriti o resoru poljoprivrede, a isto tako znam i za gospodina i Šušnjara i Šipića, tako da šta znači ako je neko glasan, a nema rezultata iza njega. Mislim da trebamo biti civilizirani ljudi, razgovarati i dogovarati sa kolegama ministrima i sa predsjednikom vlade i poštivati partnerski odnose između sporazuma i ići ka tom cilju.